Hvala Isus i Marija. Lijep pozdrav, dragi gledatelji, na festivalu duhovne glazbe Duga 2011. godine u Ludbregu. Najprije ćemo ići u crkvu u Ludbreg, gdje će biti sveta misa. Ukratko ću pogledati kako je tamo, a poslije ćemo se pokrenuti na pozornicu festivala duhovne glazbe Duga 2011. Ja vam želim lijep i ugodan prijem ovog lijepe snimke festivala duhovne glazbe Ludbreg Duga 2011. Dragi gledatelji, mi smo i bili gosti u Ludbregu gdje smo predstavili župu, a možete pogledati na slovenačkem Vatikanskom katoličkem web sajtu RKC. A ja bi prije nego počnemo, prije ćete vidjeti snimke u svete mise u Ludbregu. Možda bi začeli sa ovo misliju. Radujem se krv jagenca Božjeg, koje pokriva moje grijehe i one se više, koja me pere od svih grijeha, te moja duša postaje bijela poput snijega, koja me u svojoj dobroti oslobađa spona grijeha, koja je jača od moje krvi, koja me suobličuje mome Gospodinu Isusu. Ona pobeđuje sve ono što me tlači, sve neprijateljske sile. Ona me štiti od lukavih napada neprijatelja. Ona mi pripravlja odjeću za njegovu svadbu. Slavim krv Kristusova, koja čini sve novo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga neka bude sa svima vama. Draga braće i sestre, drage glazbenice i glazbenici, danas smo ovdje da bismo svetom misom, da bismo tajnom vjere započeli naše druženje, koje ovdje želimo na poseban način obilježiti bratsko-sestrskim odnosima. Danas nam je u svijesti također i sveta Monika, majka velikog sveca Augustina, koja je vjerojatno pjevala najljepšu glazbu koju Bog želi čuti i koja je godi Božim dušima. A to je glazba molitve, glazba čežnje za spasitelja. I zato želimo upravo u toj glazbi vidjeti tu čovjeku istegnutost za idealom, da se vine Bogu, da dođe do Boga, da u njemu pronaže cilj svih svojih stremljenja. I sveti Augustin je sam rekao da onaj koji pjeva dvostruko moli, želiće zapravo reći da je molitva također govor kojega srce učuje Bogu. Evo neka ova misa, neka svaka misa, a osobito ovdje u Ludbregu, gdje se sjećamo jednog svećenika koji je posumnjao u istinitost Isusovih riječi, dođemo sami do spoznaje da je Bog doista tu sam prisutan, živ u svećeniku, živ u oltaru, živ u svojoj riječi i živ u vama. Tu se Bog očituje u našoj vjeri i u našem slavu. Obično znaju da reći, ne idem na misu jer je tamo dosadno. Dosadni ljudi ne znam su djelovali. Neće biti dosadno onda kada ćemo svoj glas dati za Boga. Evo, neka ova molitva, ova euharistija i ovo naše kasno druženje bude doista glas za Boga. Oh
festivalu duhovne glazbe Duga 2011. Ovogodišnji festival posvećen je dragocjenoj krvi Kristovoj i 600. obljetnici Euharistijskog čuda u Ludbregu. Nastupit će 10 izvođača koji su nadahnuti Duhom Svetim napisali i uglazbili pjesme o krvi Kristovoj. Pokušajmo večeras uz pročitane stihove razmatrati veličinu relikvije koju čuvamo u Ludbregu. Neka nas ljepota skladanih melodija i otpjevanih pjesama nauči potpuno i predano hvaliti i slaviti sveprisutnog Gospodina. I reče jedan pjesnik: kada poželiš da pjevam, sva oholost i neslag mog života tope se u slatkom blagoglasju, a moje poštovanje širi krila poput vedre ptice u prekomorskom letu. Rubom dalekostežnog krila svoje pjesme dotičem tvoj tavan koji inače doseći ne mogu. Ja znam da te raduje moj pjev. Ja znam da samo kao pjevač stupam pred lice tvoje i kada ga ugledam, od ponosa i tada vrlo srce moje. Pijan od radosti glazbe, zaboravljam se i zovem te prijateljem svojim. Tebe, moj Gospodine. Pjevanje je žrtva i istinska radost što kapljen iz kalež milosrđa, kalež spasenja, u kojem vječito svježa izvire logika vjere. Upravo je kalež spasenja autorska pjesma koju se domaćini pjevačko društvo mladih Trinitas večeras predstavlja. Tekst je napisala Sandra Špoljarić, a za glazbu se pobrinuo Elvis Međerao. Drugu su pjesmu naziva Tvoja ljubav nek pada, osudili od družbe misionara krvi Kristove, ali za aranžman su se pobrinuli sami. Pjevačko društvo mladih Trinitas. Kada Boga nisi pravio
gošća bavi se pjevanjem od malih nogu, a sada kada je narasla, posebno ju privlači moderna duhovna šansona. Pjeva u zboru u Krapini, ali je tek ove godine prvi put samostalno nastupila na jednom festivalu. Pozdravimo Anitu Nježić. Klanjam se krvi presvetoj i moj Gospod. Tekst su napisali Antonio Tkalec i Agnjeza Levanić, a u glazbi je Antonio Tkalec. Anita ima malo tremu, pa je zaplješćimo još. Lice svoje
uložio život. Povezao nas neraskidivom vezom ljubavi. Taj si vezom kao mir, svoju blizinu i pristupnost, zaštitu i utjehu. Po toj vezi imamo opravdanje, oslobođenje i smirenje. S tom vezom imamo spasenje i život. Zato Sveti Pavao u poslanici piše: opašite bokove pameti svoje, da znate da od svog ispraznog načina života niste otkupljeni nečim raspadivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Isusa Krista. O toj neprocijenjivoj vrijednosti naše otkupnine pjeva Eskaton, zbor mladih iz Močila broj 15 članova koji pjevaju na podnenim svetim misama u župi. Nastupaju i na festivalu. Cijena krvi tvoje i Kristova krv pjesme su koje će večeras otpjevati. Tekst i glazbu napisala je Biserka Goričanec, a aranžman voditeljica zbora Martina Evačić. Poslušajmo mlade iz Močila. Oh,
Barnaba i Igor Opačak dolaze iz Buja. Erika je odrastala u kršćanskoj obitelji. Kaže kako je najbolje upoznala vjeru svojim 8-godišnjim boravkom u zajednici Čenakovo. Tamo je zadnje 3 godine provela u misijama u Brazilu, baveći se zapuštenom i zlostavljenom djecom. Danas je voditeljica grupe mladih Gospini anđeli, kojima pjeva i svira i Igor. Igor je i član Frame u Rijeci. Završio je osnovnu glazbenu školu u smjeru klavir. Tekst za pjesmu Pred tobom napisala je Erika, a uglazbili su je zajedno. Još će izvesti i pjesmu za hvala. Pozdravimo Istranu. Samo ti želiš krvi svoj prolati rukama.
moraju se ispusati. Župe Blaženog Alojzija Stepinca, Stepinčeva mladež pjevaju na misnim slavljima, na festivalima, a i sami organiziraju festival duhovne pjesme Stepinčeve note. Međutim, novost je da od lipnja ove godine djeluju pod imenom Zbor molitvene zajednice Stepinčeve mladeži. Glazbena voditeljica je Dijana Hunjadi, koja je napisala tekst i glazbu za pjesmu Svoju krv poklonjaš. Kao drugu pjesmu, zbor je odabrao poznatu himnu planinarskog križnog puta mladih Sva moja nada. Poslušajmo zbor molitvene zajednice Stepinčeve mladeži.
Krivci za epitet međunarodni kojeg je naš festival ove godine dobio je band Mladi Antonius. Band Antonius oformljen je 2009. u samostanu Svetog Ante na Bistriku. Mladi pjevaju na večernjim misama za mlade i pobožnostima adoracije pred presvetim. Nastupali su po mnogim župama i manifestacijama, ali i na Pramotestu. Band Antonius okupio je fra Daniel Rajić. Tekst za pjesmu Tijelo i krv tvoga sina napisao je fra Daniel, a glazbu Mateo Pišković. Tekst pjesme Kraljice neba napisala je Kristina Čuturić, a za glazbu se pobrinemo Marko Kelava. Dobro nam došli gosti iz Bistrika.
koja me danas najviše voli. Raste ti gleda u me, krv mu curi s čela. Ja sa strahom dodirnu njegovu ranu i bi mi sasvim svejedno na koju ću krenuti stranu. Kada je razumijevanje toliko da više ništa ne treba reći, ništa objašnjavati, kada je dovoljan tek dodir ili pogled ili tišina, da se jednostavno uživa, da se oživi. To je nepreglednost, prostor u kojem nastaje pjesma. To je vrijeme, neizmjernost u kojoj traje glazba. Vjerujem da Sofija itekako razumije moć tišine, ali i moć pjesme.
vjerujte, i kada samo vježbava pjevače i predaje im, ona svojim osmihom i srčanošću pokrene svakog iz stanja ravnodušnosti. Varaždinsku mezosopranisticu Sofiju Cingulu večeras kao vokalna podrška prati oktet Donum, koji je inače dio zbora Donum u župi Svetog Nikole u Varaždinu. Pjevaju na misama i koncertima u župi, gostuju i izvan biskupije. Večeras će zajedno otpjevati autorsku pjesmu Sandre Špoljavić i Elvisa Međerala, Krv ljubavi. Otpjevat će i pjesmu Tvoja krv. Pozdravimo toplim pljeskom Sofiju i oktet Donum.
Đakova postao je stalni, a nama dragi gost festivala. Vodi ga sestra Natanaela Palić, koja zbor uvježbava za pjevanja na liturgijskim slavima, ali i za gostovanje. Mladi iz Kruševca posebno su ponosni na svoj prvi album Pokaži mi put, kojeg su predstavili 2009. godine. Za tekstove, glazbu i aranžman brine gospodin Dario Valekić, koji je i autor skladbe Snaga ljubavi, koju će Koronata uz pjesmu Spoznaje večeras izvesti. Srce spomljeno
šutjeti. Ona je oduševljenje koje nam daje krila nade. Izraz je istinske predanosti, istančane privrženosti, prožetosti i nadahnuća. Starozavjetni psalmist glazbom se molio Bogu. Isusovo se rođenje zbilo uz pjesmu anđela. Može li se na ikoji ljepši način izraziti naklonost od posvete u pjesmi? Posvećujem ti svoje pjesme u znak zahvalnosti jer, makar sam tek crna tipka klavira, slomljena nota i pogrešan ton, time svejedno sviraš. Ime ljubav je zbor koji se pjesmom nastoji moliti i približiti Bogu, baš kao i starozavjetni psalmist. Ime ljubavi dolazi iz Koprivnice, osnovan je 1996. godine i pjeva na raznim festivalima i gostovanjima u biskupiji i izvan nje. Tekst i glazbu za prvu skladbu Slava krvi Hristovoj, koju će večeras otpjevati, napisala je Mateja Vujičić, a druga skladba Stotina poljubaca autorsko je djelo Roka Žaje, koje je ujedno i voditelj zbora. Poslušajmo ime ljubav. Odcineš osjećam strah, al danas je
każdy dan. Polecam stopama człowieka każdy dan. Piłac zaprawi szlak u moim senach. Wyciszone wieka i tam opełnia. Z Bogiem nie uczyłem i nie opowiem. On si primal sve moje udarce. Gdje se ne opireš, od križa nastavljaš, sveno se predaješ, za mene grešnika. Gdje si svega, gdje je spasenja, jedan običaj i život kraja. Nisam prisjedan si, da ti ljubom za mene učiš nisam, sve moje mjesto tebe i sam tebe poznajem. Mislim si Isuse, osjeti na nama, ljubav se izgleda, sočena osmijeva, kako se dosuva, sve mi odzvanja, pjesma uskrsna. Sljedeći pravom udaju se, snagom pobjede, bojem uskrsne. Od Božjeg snega vječno ću živjeti. Evo dolazi, ljubav uzvrati. Sam tebe poznajem, uskrsni Isuse, osjeti na nama, ljubav se izgleda, sočena osmijeva, radost se prosuva, sve milijom odzvanja, pjesma uskrsna. I sam tebe poznajem, uskrsni Isuse, osjeti na nama, ljubav se izgleda, bit sočena osmijeva, radost se prosuva, sve milijom odzvanja. Ajde, može pa jači, šalim se. Sad tebe poznajem, uskrsni Isuse, osjeti na nama, ljubav se izgleda, sočena osmijeva, radost se prosuva, sve milijom odzvanja. Pjesma uskrsna, pjesma Ime pjevačkog društva Mladih Trinita se zahvaliti ljudima i sponzorima koji su nam pomogli oko organizacije festivala, jer bez njih teško da bi mogli ostvariti ovu predivnu večer. A sponzori su Grad Ludbreg, Turistička zajednica grada Ludbrega, Pučko otvoreno učilište Dragutin Novak, Mjesni odbor Selnik, Hotel Crnkuć, Hotel Raj, Cvjećarnica Sana, Cvjećarnica Ruža, Pekarnica Bohnec, Pekarnica Kaj, Fotokolor Studio Novak, Foto Atelje Šimović, VDF Dostava vode, Pivovara Pan, punionica sokova Hirojal. Posebno hvala
obiteljima članova Trinitas, gospodinu Božidaru Vrskoviću, gospodinu Marinku Međeralu, gospodinu Franji Križaniću. Hvala i medijskim pokroviteljima, Radio Ludbregu, Hrvatskom katoličkom radiju, Radio Mir Međugorje, web stranicama Svetišće Ludbreg.hr, Duhovna scena.hr i poti.s. Izvođači su na pozornici, to znači da je festival završen. Oprostite na gafovima, hvala na pozornosti, doviđenja.